serije, zapravo novčanica, prvo i ovo novo. Dakle, Euro na kotačima je edukativna izložba organizacije Hrvatske narodne banke koja našim građankama i građanima ima prije svega za cilj približiti sve aspekte uvođenja eura s jedne strane, ali isto tako i uputiti u povijest nastajanja europodručja i provesti kroz 10-15 minuta kroz čitav niz sadržaja koji su vezani uz euro. Ova izložba namijenjena je svim uzrastima, od predškolskog, školskog uzrasta u pojedinim segmentima do naših starijih građanki i građana. Euro na kotačima prolazi cijelu Hrvatsku i u cjelokupnom terminu proći će 27 što županijskih središta, što velikih gradova i 67 alternativnih lokacija. Ono što je zapravo činjenica je da smo sada već u poodmakloj fazi izložbe Euro na kotačima. Ova izložba, odnosno ovaj program, trajat će do kraja sljedećeg tjedna, završavamo u Zadru. I ono što je dobra vijest je da je do sada Euro na kotačima imalo priliku posjetiti preko 22.000 naših građanki i građana. Ovim putem pozivamo građanke i građane Dubrovnika da nam se pridruže ovdje na obali Ivana Pavla II. Lokacija je zgodna s obzirom na činjenicu da je riječ o dijelu grada kojem ima i parkinga. I s druge strane vjerujemo da ćemo ova dva dana unatoč kiši doživjeti posjet naših ljudi. Dakle, ovdje vidimo primjer novčanice od 20 eura. Dakle, po novčanicama je zanimljivo zapravo to da su one iste u svim državama europodručja. Znači, mi kao Hrvatska, kao članica, nećemo imati ništa svojeg obilježja na tim novčanicama, dok je, na primjer, to drukčije kod kovanica. Ako pogledamo primjerice kovanicu od 2 eura, lice kovanica je isto u svim državama. Međutim, naličje kovanice od 2 eura sadrži kartu Hrvatske i za nju je također specifično da ovako tu na obodu novčanice piše o lijepa, o draga, o slatka, slobodo. Ako pogledamo primjerice 1 euro, na naličju se nalazi hrvatska kuna. Na 20, 50 i 10 centi se nalazi Nikola Tesla i na 5, 2 i 1 cent se nalazi glagoljica.